64 Negacija 1 Benektelse 1 Ne razumijem riječ Jeg kan ikke forstå ordet Ne razumijem rečenicu Jeg kan ikke forstå sætningen ne razumijem značenje. Ja kan ikke forstå betydningen. Učitelj. Læreren. Razumijete li učitelja? Kan du forstå læreren? Da, razumijem ga dobro. Ja, jeg ja kan godt forstå ham. Razumieteli učiteljico? Da, razumijem je dobro. Ja, yeah, jaj kan godt razumijem. Ljudi, volk Razumieteli ljude. Kan du forstå folk? Ne, ne razumijem ih tako dobro. Nej, jeg ja kan ikke så godt forstå dem. Prijateljica. Kæresten. Imate li prijateljicu? Har en kjæoste? Da, imam jednu. je ja. Jeg har en kæreste. K'čerka. Datteren. Imate li k'čerku? Har du en datter? Nej, nemam. Nej, det har jeg ikke.